Pa mislim da ne. Koliko dugo o tome razgovaramo? Dakle, HDZ ga nije prozvao nikad za ništa, sad kad se ovo zakompliciralo sa Rusijom, sad se prave kao da ne postoji. On je premijer susjedne države, dobio je uvjerljivo izvore opet. To je činjenica. Nikad nije napao Hrvatsku. Mađarska, nakon Hortija, pa ni u vrijeme Hortija, nije pokazivala posebne apatite prema Hrvatskoj, više prema Vojvodini teritorijalno. Kao što znate, Hortiju je nuđeno da uzme Slavoniju i Hrvatsku, 41. godine. Nuđeno mu je da to uzme, nije htio. Da je, ne bi bilo NDH, ne bi bilo Ustaša, ne bi imali gdje vladat. Dakle, odnosi s Mađarima su zadnjih 100 godina i zadnjih 70 godina kakvi takvi. A to što on priča o Velikoj Mađarskoj, u toj Velikoj Mađarskoj nema prostora unutar naše Hrvatske u kojoj su Mađari bili ne većina, nego ozbiljnija manjina. Dakle, to što on priča trebalo bi smetati, ne znam, možda Srbe, s kojima ima odlične odnose, je li tako? Rumunje, s kojima nema odlične odnose, ali se rumunski premijer preziva također Orban. Važno je zvati se Orban. Dakle, možda to pitanje treba uputiti njima. A ja ću se na to nasmijati, jer njegove aspiracije prema Hrvatskoj se svode na to da mjesec dana krstari Jadranom u 8. mjesecu i da se nađemo na večer, to je to. Dakle, ne bih tome pridavao ozbiljniju pozornost. Evo, pitali ste me pa sam rekao.